stato alla neo foto. Po klasifikaciji Hrvatskog konjičkog saveza konji se razvrstavaju u 8 boja. One najvažnije su dorak, alat, vranac, sivac, kulaš itd. itd. Nela jašej na doratu. Nela Faltak je postigla 2 sekunde i prekida. Nisu čuli. Dakle, 1 minutu, 2 sekunde i 51 stotinku. I nema strušenih čumina. 1 minuta, 2 sekunde, 51 sekunde. Piva čini čuda. Ko nam je sljedeći? Sljedeći natjecatelj je Dominik Jus na konju Kalisto. I Dominik i Kalisto imaju 20 godina. Kalisto je pasmine Arab. Dodo sretno. Znači, konj Arab nije Dodo Arab. Kad smo već kod boja, Dodo jaši na konju kojem je službena boja alat. To znači, svjetlosmeć konj koji ima istu boju grive i repa. I obično alati smiju imati bijele boje na prednjem dijelu glave i donjem dijelu nogu. Dok dorati, oni su tamnosmeđi konji sa crnom grivom i crnim repom. Dodo ima sljedeći rezultat. 1 minuta, 8 sekundi, 25 stotinki. Zdenko, srušeni čunjevi. Ne, nema srušenih čunjeva. Ova dvojica kao da znadu kak se jaši. Evo nam je sljedeća natjecateljica, a to je... Sljedeća natjecateljica je Mihaela Murtić na konju Sami. Sami ima 4 godine i pasmina je Arab. Mihaela, sretno. Inače, po klasifikaciji, opet sad ću, tu sam najjači Hrvatskog konjičkog saveza, u konje spadaju konji, ali i dvije vrste zebri, ali i magarci, i svi križanci, mule i slično. Evo, samo minutu. Koja je sad službena bala? Ova mala koda je išla u školu kod trtalja. Još jedan. Svaka čast. Bravo,
seka. Broj 7, bravo. Rezultat Mihaele. 1 minuta. 21 sekunda. 29 stotinke. Ja bi ga dao, a dođeš met, bez kogila. 1 minuta. 21 sekunda. 29 stotinke. A naš računalni centar radi kao satić. Ko je sljedeći? Sljedeća natjecateljica je Martina Zglavnik. A nakon nje slijedi Leona Blagaj. Martina jaši na konju Astra, koji ima 14 godina i pasmina je hrvatski toplokrvnjak. Sretna Martina. I nikad ne bi pogodili. Boja je šarac. On je bio ljud. Iako neki stari Hrvati bi rekli pent.